Ja sam Iva Ćurić. 2012. sam samo pregledom otkrila da imam kvržice i nakon toga na ultrazvuku i pregledom kod kirurga je ustanovljeno da imam hormonski ovisan karcinom dojke. Zatvoriš se u sobu, počneš plakati, razmišljati što će se desiti kad te ne bude bilo. Kako će to podnijeti tvoji najbliži? Kad to sve prespava čovjek i sve ishvati da je to jedan ne mogu reći normalan tijek, ali pribereš se i nastaviš dalje živjeti, ne želiš misliti o tome, ne želiš misliti da će to završiti loše. Obzirom da ja imam 2 kćeri, ova 2 su na fakultetu, prva i osnovna misao je bila pokvarit ću im sad sve. Pokvarit ću im njihovu mladost, studiranje, jer ako mene ne bude bilo ili ako se meni loše nešto desi, vjerojatno će one imati tu nuspojave. Prije 2 godine sam dobila dijagnozu trostruko negativnog metastatskog karcinoma dojke. Nakon toga sam prošla kemoterapiju, imunoterapiju i sad trenutno sam na pametnom lijeku. Prethodilo tome je testiranje BRCA 1 i 2. Testovi su bili pozitivni. Geni BRCA1 i BRCA2 prisutni su u svim našim normalnim stanicama i tamo imaju važnu funkciju. Popravak oštećenja našeg genetskog materijala koji nastaje svakodnevnom izloženošću fizičkim i kemijskim noksama. BRCA mutacije mogu nastati tijekom života, ali ih možemo naslijediti od svojih roditelja. Genetsko testiranje ženama daje mogućnost saznati imaju li nasljedne mutacije koje se povezuju sa rakom dojke i jajnika. Je li to trend ili je to pravovremena odluka koja može spasiti život? S obzirom na to da se genetske mutacije prenose s generacije na generaciju, ukoliko je netko u vašoj obitelji bolovao od raka dojke ili jajnika, kod vas se povećava mogućnost da se to pogoditi. U pojedinim podtipovima raka dojke, kao što je trostruko negativni rak dojke, mi znamo da je učestalost mutacija u BRCA genima čak i do 15%. Pa moram priznat da sam se iznenadila koliko malo ljudi je čulo za BRCA test, odnosno koliko malo ljudi razmišlja o tome da bi to možda njima nešto pomoglo ili nešto značilo u njihovom životu. BRCA mutacije, međutim, mogu imati važnu ulogu u procjeni rizika nastanka raka u zdravi srodnika. Na BRCA mutacije se trebaju testirati sve osobe čiji podaci o bolestima u obitelji nas upućuju da bi se možda moglo raditi o nasljednom raku. Da nema obitelji, da nema djece koji stalno naglašavaju da će biti sve dobro i da to moramo zajedno proći i u stvari vjera nekakva da medicina ide naprijed. Toliko novih testiranja, toliko novih lijekova, uvijek se nadam nekom novom lijeku i nečem novome i tome da ja nisam statistika. Svim ženama, svim ljudima koji će možda ovo gledati, da znaju da je to vrlo dobra pretraga, bitna pretraga, da s tom pretragom se može dobiti novi lijek, nova šansa. Ne testiramo onoliko koliko bismo trebali. Mislim da je važno da oboljele osobe sa svojim onkolozima otvore obavezno tu temu. Što više o tome pričam, što više govorim, dobivam puno više i snage za ovo borit se, ali i otkrivam neke stvari koje prije nisam znala. I susrećem ljude koji su to prošli u nekim segmentima i koji mi mogu pomoći, što mi možda ne može pomoći ni liječnik, ni moja obitelj. Znači, ako pričate o tome, ako govorite jasno o tome šta vas muči, ljudi će vam pomoći. Rak ne mora biti igra na sreću.